novo raskriš je na ulazu u Cavtat, otvorena je za promet. Na zadovoljstvo mnogih Cavtatčana, ali i svih koji su sudjelovali u izgradnji. Ovo je zasigurno jedan od većih cestovnih infrastrukturnih projekata na području općine Konavle u zadnjih 20 godina. Realizacijom ovog projekta povećana je sigurnost prometa i protočnost prometa na samom raskrižju između županijske i državne ceste, te će puštanjem u istog koje se dogodilo jučer, naselje Cavtat će se jednim sigurnim načinom povezati sa širom cestovnom mrežom. Koliko je Cavtatu bilo potrebno jedno ovako raskrižje, svjedoči broj automobila koji su u zimskim mjesecima bili visoki. Ako uzmemo u obzir činjenicu da je prosječni godišnji dnevni promet na županijskoj cesti 5.500 vozila, odnosno ljetni promet 7.500 vozila, lako se da zaključiti da postojeće raskrižje nije bilo adekvatno, odnosno nije moglo udovoljiti tražnoj razini prometne usluge, te izgradnjom ovoga raskrižja, novog raskrižja, sigurnost prometa je dosta povećana. Na kraju želio bih se zahvaliti općini Konavle, Hrvatskim cestama i istaknuti njihovu na dobru suradnju između nas i Hrvatskih cesta, gdje smo mi ishodovali projektnu dokumentaciju, ishodovali dozvole za početak gradnje, dok su Hrvatske ceste financirale čitav ovaj projekt koji je u konačnici iznosio nekih 24 milijuna kuna sa PDV-om. Načelnik općine Konavle Božo Lasić zadovoljan je učinjenim. Za Cavtat velika stvar, imali smo neprimjerni ulaz, desetljećima smo to pokušavali riješiti, evo i Bogu hvala, napokon smo i taj problem riješili, Cavtat je dobio novi ulaz, investicija koju je u cijelosti pokrivale su Hrvatske ceste i moramo im biti zahvalni što se taj problem na koncu riješio. Zajedno sa županijskim cestama se naravno radilo i sa nama. Evo, juče je pušten u rad i za sad nam se čini da će to biti sve u najboljem redu. Koje su reakcije Cavtatčana sad, već prvi dan, jeste čuli što? Pa, reakcije su uglavnom, ljudi su zadovoljni, ali evo vidjet ćemo, budimo malo sezonu, vidimo hoće li treba nešto dodatno napraviti u smislu svjetlosne ili horizontalne, vertikalne signalizacije, to ne možemo znati, ali evo, znat ćemo čim malo veće gužve započnu.